ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Na Twitteru je nastala rasprava zbog matematičkog zadatka koji je podijelio jedan korisnik društvene mreže. Twitteraši pokušavaju razjasniti koji je tačan redoslijed računarskih operacija pri rješavanju ovog razlomka. Neki pišu da je rješenje 1, dok drugi smatraju da je rješenje 4. Možeš li ti riješiti ovaj zadatak? Rješavaj studentske mozgalice, zagrij moždane vijuge i spremno dočekaj ispitne rokove. Gledaj Studomat TV i čitaj studomat.ba. Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život.